Javno preduzeće Nacionalni park Una egzistira od 2011. godine, kada smo imali i prve posjetioce. Evo, iz godine u godinu sve više posjetioca dolazi u Nacionalni park Una. Isto tako, obzirom da znamo da građani Austrije jako vole prirodu i aktivni turizam, evo zato smo i danas ovdje na sajmu u Beču da predstavimo našu ponudu, a to je prije svega priroda, čista rijeka Una, koja je zaista naša ljepotica i ono s čime se mi najviše ponosimo. Nacionalnom parku Una je primarna zadaća zaštita prirode, a pored toga i održivi turizam. Ono što turisti najviše vole kada dođu, to je da posjećuju vodopade na rijeci Uni. Najatraktivniji su Štrbački buk, to je najveći vodopad na rijeci Uni, zaista prelijepo, impresivno mjesto. Isto tako u Martinbrodu Milančev buk. Pored toga imamo i Kulen Vakuf koji se nalazi u srcu Nacionalnog parka Una i jedan izdvojeni dio koji je bliže gradu Bihaću, naselje Lohovo, koje također ima svoje specifičnosti. Dakle, ono što nas krasi i što najviše privlači turiste, to je upravo ta netaknuta priroda i naravno rijeka Una koja je jako čista, bistra i nudi razne sadržaje i aktivnosti za one koji to vole. Ja bih htjela ovom prilikom da najavim i manifestaciju 52. po redu koju Nacionalni park Una organizira, a to je 52. internacionalna turistička Una regata. Ona će se ove godine održavati od 22. do 25. jula i to je manifestacija koja traje 4 dana i sve više svake godine prikuplja, odnosno okuplja sve više posjetioca iz raznih zemalja svijeta, a ja se nadam ove godine i da će to biti isto tako iz Austrije. Želim iskoristiti također ovu priliku da pozovem sve vaše gledaoce da dođu u Nacionalni park Una, da nas posjete i da osjete tu ljepotu prirodnu i uživaju u njoj kao što mi to radimo svaki dan.